Poštovani gospođe i gospari, u svoje osobno ime i u ime ustanove u kulturi grada Dubrovnika, Dom Marina Držića, srdačno vas pozdravljam u Noći muzeja 2017. godine. Ovo je uistinu vrlo važna godina za ovu ustanovu. Naime, 2017. godine
slavimo ili obilježavamo 450 godina smrti našeg najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića. Ima li ljepše prigode nego u ovoj noći, u noći muzeja, kada svi naši hrvatski muzeji na neki način prezentiraju ono najbolje što imaju, stoga ima li ljepše prigode nego večeras u ovoj noći otpočeti to obilježavanje. Stoga u ovoj godini i u ovoj noći mi ćemo na neki način započeti one naše programske aktivnosti koje će nas pratiti tijekom cijele godine, a večeras u ovoj noći mi ćemo vam predstaviti tri važne stvari, rekli bismo. Tu je, kako je Noć muzeja 2017. godine posvećena glazbenoj baštini. Stoga mi večeras ovdje imamo renesansni ansambl Plazarius, ansambl za ranu glazbu. Srdačno vas pozdravljam. Stoga, također, iznimno mi je zadovoljstvo pozdraviti i našu ovdje autoricu večerašnje izložbe, gospođu Nikolinu Topić, rodom iz Drniša, sa radom u Dubrovniku, koja neumorno već dugi, dugi niz godina od Soko Kule pa do Stona traga za našom baštinom i moram priznati, ne samo da je vrlo vješta u tome, nego to je jedna vrlo skromna, samozatajna djevojka koja istražuje našu dubrovačku baštinu, a njene nalaze koje ćete vidjeti u ovoj kući, uistinu, ne da se ne bi posramila Republika Hrvatska, nego takvih nalaza koje je pronašla upravo naša autorica, ne bi se posramila ni Evropa, ni svijet. Stoga ja još jednom srdačno čestitam našoj autorici, koja ova izložba koju ćete večeras vidjeti seli u ožujku mjesecu u Muzej antičkog stakla u Zadru, a dogodine seli u Veneciju. Stoga, to je još jedan dokaz koliko je ta izložba za Dubrovnik važna, koliko će se pronositi ime našega grada, naše baštine i ne samo znači ovdje, nego i u svijetu. Da bi ova cijela godina i ova noć prošla u Držićevskoj formi, rekli bismo, ne možemo bez delicija iz doba Marina Držića. Stoga, u jednoj velikoj i dugogodišnjoj suradnji doma Marina Držića i restorana Kopun, mi smo za vas pripremili autentične delicije iz Držićeva doba i to je uistinu jedan jedinstveni spoj kulturnog nasljeđa, literarno-kulturnog nasljeđa i gastronomskog doživljaja. Stoga, uživajte u ovoj noći, uživajte u svim muzejima, jer svi su ovi muzeji u Dubrovniku duge mjesece radili da bi za vas prezentirali ono najbolje u ovoj noći. Kustos ove izložbe i donedavno djelatnik doma Marina Držića, gospar Marin Ivanović, će ponešto reći više o ovoj izložbi i otvoriti ovu izložbu, a koristim ovu priliku da sve vas koji ste došli ovdje pođu u Umjetničku galeriju Dubrovnik vidjeti što nam je Marin pripremio. Ali prije toga se ovdje pođite vidjeti izložbu i potratajte se i uživajte u ansamblu Plazariusa. Hvala vam lijepa što ste došli večeras. Dobar večer svima, hvala vam što ste došli u tako velikom broju i hvala ravnatelju doma Marina Držića na organizaciji ove izložbe. Bez ravnateljevog razumijevanja i ideja za ovu izložbu ne bismo mogli realizirati na ovaj način. Također zahvaljujem Marinu Ivanoviću koji je uvelike doprinio izložbi također, koji je autor postava. Predstavili smo dakle nalaze koji su nađeni u jezgri Dubrovnika, dakle u samom gradu, ali i nalaze sa dubrovačkog područja, s lokaliteta od Konavala pa do Stona, Ljeta. Ovdje smo se bazirali pretežno na renesansno staklo,
Dakle, na vrijeme kada je živio Držić smo htjeli prezentirati kulturu življenja u tom razdoblju, dakle u tom periodu. A zanimljivo je da su Dubrovčani, osim što su uvozili staklo, također proizvodili u gradu staklo. Bili su radionice stakla u početku u Dominikanskom samostanu, zatim ih premještaju na pile, dakle one rade u nekom 15. 16. stoljeću. I vrlo interesantno da je upravo jedan dućan stakla bio ovdje na Širokoj ulici. Ne znamo točno u kojoj zgradi, ali na Širokoj ulici, tako kažu arhivski podaci. Eto, sada će vam Marin pobliže reći o postavu. Hvala još jednom. Dobar večer vam svima. Sretan sam što smo se okupili u domu Marina Držića u stvarno velikom broju, ili je to što je ova ulica, ta široka ulica je sve uža i uža, pa paraće mi u jednom momentu da će nas biti sve više i više, samo će bujati. Večeras ovdje vidim mnoga draga lica, vidim mnoge ugledne djelatnike u kulturi, umirovljene profesore, ljude koji su dali kulturi Dubrovnika svoj obol kroz desetljeća. Vidim kolege iz muzeja i drugih kulturnih ustanova koji također imaju i svoje izložbe u isto vrijeme, pa pođete ih i pogledat, a došli su opet dat nama podršku, dat svoju prisutnost, zapravo na neki način i ohrabrit nas. Vidim i gradske oce, dubrovačke političare koji su godinama pratili rad doma Marina Držića, koji su pratili umjetničku galeriju i koji na neki način omogućavaju da kultura u Dubrovniku zaista dođe svaki put u prvi plan. Vidim i mnoge drage prijatelje. To me posebno veseli. Nikša Matić i ja, koji smo također prijatelji, se malo u zadnje vrijeme zafrkavamo, pa on mene pita kako ti je gore. Ja kažem, a lako je tebi, ti imaš jednu malu ustanovu, ona je manja od one druge naše manje. Ali zapravo kad dođeš ovdje shvatiš da ljudi čine atmosferu, da su ljudi ti, da su ta prijateljska lica, da su ljudi koji vole kulturu, oni zbog kojih ti je drago što nešto radiš. Jer u konačnici sve to ne bi malo smisla. Da smo ovu izložbu napravili za par arheologa iz Dubrovnika, bi li ona vrijedila? Ma ne bi vrijedila. Ne bi vrijedila, ne bi bila bitna uopće. Bila bi za par arheologa. Oni mogu uzeti doktorsku disertaciju Nikoline Topić i pročitati, jer to bi bilo sve. Ona je rađena za vas, rađena je za publiku. Pokušali smo napraviti za najširu moguću publiku. Ne znam jesmo li u tome uspjeli. Ali vidjet ćete koliko je renesansno staklo u Dubrovniku zapravo zanimljiva tema. Ona je za Držića vezana kroz razdoblje, razdoblje renesanse. Ali koliko je bila jaka produkcija stakla u Dubrovniku. To je mene izrazito iznenadilo kad sam prvi put uzeo Nikolinin tekst u ruke. Koliko je bila zanimljiva i raznovrsna tu prodaja stakla, butige staklenih proizvoda, jedana je bila u Širokoj ulici, ovdje gdje se i mi sada nalazimo. Sve će vam to pokazati ova izložba. Pokazat će vam raznovrsne predmete od stakla, što se sve od stakla mogu napraviti i kako je to izgledalo onda, kako izgleda danas. Naravno, riječ o fragmentima. Izložba je i produkcijski bila zahtjevna. Naime, po Nikolininim rekonstrukcijama napravile su se u Americi staklene reprodukcije renesansnih predmeta, njih 10 ili 15 čini mi se. Oni, nažalost, nisu stigli, iako su u sredinom ili čak početkom 12. mjeseca iz Amerike poslani, još stoju u Istanbulu, ne znamo zašto. A htjeli smo ih tako rado pokazati. Pa kad vidite taj mali fragment neke čaše, samo volišni komad, a čaša je bila tolika, i takvu čašu cijelu smo mi naručili. To ćete tijekom izložbe, ako još jednom dođete, a trajat će dovoljno dugo, valjda da nam dođu te čaše iz dijela iz Istanbula, pa ćete moći vidjeti te rekonstrukcije, stvarno su fantastične, fantastične. Nešto su se vrlo, vrlo rijetko viđa. Evo, neću previše, ali ću iskoristiti priliku da vas pozovem, jer mi je Nikša dao odobrenje, da vas pozovem i u Umjetničku galeriju Dubrovnik i u Galeriju Duljić Mase Politika i u Atelje Politika, gdje svugdje postoje glazbena događanja, kao i večeras ovdje, budući da je ova noć muzeja 2017. godine posvećena glazbi. Sretan sam što kao prijatelj
i kustos ove ustanove i partner u daljoj suradnji dubrovačkih kulturnih ustanova i kao čovjek koji voli ovaj grad, eto, ako ništa ne napravim, ako ništa za mene ne ostane, volio sam ovaj grad i to mi je dosta za mene. Što mogu čestitati dragom Nikši Matiću što je od ove male ustanove napravio jednu kulturnu instituciju koja je zaista se upisala na kartu kulture grada Dubrovnika, koja je dugo, dugo godina prolazila ispod radara od kad je osnovana, a pretvorila se u jednog maloga diva koji producira izložbe, koji okuplja ogroman broj djece, publike i koji je prisutan, živ je naprosto u toj kulturi Dubrovnika, a to je ono što je najbitnije. Zahvaljujem Nikolini što nas je počastila ovom izložbom, što također pokazuje kako ova ustanova širi na neki način svoj fokus od Držića na Držićevo vrijeme i na književnost, što smo imali prilike vidjeti u onoj izložbi Portreti hrvatskih književnika. Hvala vam, nemojte da nastane krkljanac, pomalo uđite, pogledajte sve, uživajte večeras, a onda se vidimo u Umjetničkoj galeriji na Rock Paradi. Hvala vam.